Večeras u Dnevniku donosimo. Zaposlenici sudova i državnog odvjetništva krenuli u štrajk. Od sutra nove cijene goriva. Predavanje u Gradskoj knjižnici o inkluziji osoba s invaliditetom. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Zaposlenici u tijelima sudbene vlasti i u državnom odvjetništvu krenuli su u najavljeni štrajk. Karlovački namještenici u pravosudnim tijelima štrajk su započeli u 7 sati ujutro, uz podršku kolega sudaca. Više u prilogu Nine Gross. Na Karlovačkom sudu složno su krenuli u štrajk referenti, zapisničari i zemljišno-knjižni referenti te ostali namještenici u pravosudnim tijelima. Traže bolja materijalna prava. U štrajk je odlučeno krenuti prošloga četvrtka. S kronologijom događaja nas je upoznala Dijana Gvozdić, sindikalna povjerenica Općinskog suda u Karlovcu. Dakle, u četvrtak je bila podnijeta tužba radi nelegalnosti našeg štrajka, te je bila zatražena privremena mjera zabrane održavanja štrajka, o kojoj mjeri je odlučeno u petak. Nismo dobili privremenu mjeru, dakle štrajk nam je dopušten i danas u 10 sati smo čekali odluku suda. U 10 sati je donesena odluka da je naš štrajk legalan i mi dalje nastavljamo po planu, znači štrajk do nekog dogovora ili do ispunjenja zahtjeva. Razlozi štrajka svima su poznati, jer pravosudni službenici zahtijevaju bolje plaće, baš kao i mnogi sindikati javnih i državnih službi. Evo, kao prvo, štrajk je zbog naših materijalnih prilika, znači naše plaće su 600 eura i mi tražimo bolja materijalna prava. Znači, štrajk nije u potpunosti, znači, obustava rada, jer će se obavljati poslovi, znači, koji su nužni za zaštitu zdravlja i osobne sigurnosti građana. Dakle, sva dežurstva rade, odvjetništva, općinska i županijska, županijski i istražni sudovi, kao i općinski sud u Karlovcu, kazneni odjel i prekršajni sud u smislu dežurstva, privođenja i provođenja zakona o zaštiti od nasilja u obitelji. Svi bitni predmeti će se odrađivati. Karlovački pravosudni službenici i namještenici potporu svojih sudaca imaju. Da, mi imamo podršku sudaca, naime suci su prije nekoliko tjedana također bili u štrajku, oni su to nazvali bijeli štrajk, odnosno mjere kojima smo mi također odgađali rasprave, a sada imamo potpunu podršku tih istih sudaca koji bez nas ne mogu raditi. Iz Sindikata državnih i lokalnih službenika i namještenika Republike Hrvatske najavili su nastavak prosvjednih akcija. O daljem tijeku odlučivat će štrajkaška tijela. Od utorka na snazi nove cijene goriva na benzinskim postajama. Litra Eurosuper 95 tako bi trebala poskupjeti za 6 centi. Nova cijena bit će 1 euro i 38 centi. Dizel će poskupjeti za 4 centa na euro i 28, dok će plavi dizel biti 78 centi za litru. Ova poskupljenja nova su mjera vlade da poveća marže opskrbljivačima koji se već dugo žale da im tržišna cijena nije rentabilna. U Ilirskoj dvorani Gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić održano je predavanje na temu prava i inkluzije osoba s invaliditetom. Savjetnica pravobraniteljice za osobe s invaliditetom Branka Mejić-Sali na inicijativu Udruge za samozastupanje osoba s invaliditetom predstavila je rad Ureda pravobraniteljice i načine na koje pomažu u ostvarivanju prava i poboljšanju kvalitete života. Više doznajte u prilogu Nine Gross. U Gradskoj knjižnici održano je predstavljanje Ureda pravobraniteljice za osobe s invaliditetom. Branka Mejić-Sali, savjetnica pravobraniteljice, predstavila je rad ureda nastavno na održane radionice za samozastupnike u Karlovcu. Razvila se živa diskusija. Pa mi smo evo danas željeli na inicijativu Udruge za samozastupanje koje održava radionice za samozastupnike ovdje u Karlovcu predstaviti Ured pravobraniteljice za osobe s invaliditetom samozastupnicima i upoznati ih s time kako nam se mogu javiti. Razgovarali smo o njihovim pravima, o njihovom kršenju i oni su bili zapravo vrlo zainteresirani i pokazali su jednu veliku razinu znanja i poznavanja svojih prava i načina kako se zapravo zaštititi i izboriti za njih.
osobe s intelektualnim teškoćama najviše problema imaju u podršci za neovisan život u zajednici. Pa zapravo što se tiče baš za ovu skupinu osoba s intelektualnim invaliditetom, oni najviše problema imaju u podršci za neovisan život u zajednici. Ovi samo zastupnici koji su danas bili na ovom predavanju zapravo su sretni utoliko što zapravo mogu iskoristiti i imaju na raspolaganju svu onu podršku koju mnogi od njih i dalje nemaju. Imaju asistente, žive u organiziranom stanovanju, imaju svoje zastupnike, osnažuju se da bi se mogli sami zastupati i zapravo mnogi od ljudi u sličnoj situaciji kao oni nemaju tu podršku, ona im nije dostupna i moraju izaći iz svojih stanova, iz svojih kuća, iz svojih zajednica i smještaju se u neke udaljene i zatvorene još uvijek ustanove i to je nekakav strateški cilj naše zemlje i cijele Europske unije da se te ustanove transformiraju na način kako su se transformirale evo baš ovdje na karlovačkom području i da se svim osobama s invaliditetom omogući jedan dostojanstven život u zajednici uz osiguranu podršku. Branka Mejić-Sali dodala je kako je u sklopu održanog predavanja bilo govora o pravu na rad osoba s invaliditetom, posebice osoba s intelektualnim teškoćama. Puno smo razgovarali danas i o pravu na rad. Oni su jako zainteresirani za to da rade, pitaju kad će opet raditi, kad će dobiti priliku da zarade za život kao i mi svi ostali građani. Tako to je nešto što želimo ostvariti za sve osobe s invaliditetom. Pravo na rad jedno je od osnovnih i najbitnijih ljudskih prava, a do sada je problem bio u tome što je dobivanje socijalnih naknada, koje su naknada za povećane troškove koje proizlaze iz invaliditeta, bilo vezano uz oduzimanje radne pa i poslovne sposobnosti. Pa država je napravila na ovom području zaista mnogo što se tiče zapošljavanja osoba s invaliditetom, jer osigurava poslodavcima pokrivanje puno troškova, subvencionira plaće, osigurava plaćanje prilagodbi koje su možda potrebne osobama s invaliditetom. Ono što je specifično potrebno za osobe s intelektualnim teškoćama, kao što su pokazali neki primjeri, je da njima treba podrška na radu i dalje. Znači, nije dovoljno razbiti samo predrasude poslodavaca. Mi vidimo da se mnogi poslodavci sad odlučuju na zapošljavanje osoba s intelektualnim teškoćama, pogotovo u današnjoj situaciji kad je tržište rada takvo da je vrlo malo radne snage. I to su pretežito poslodavci u stranom vlasništvu koji imaju i pozitivna iskustva, vjerujem, i u svojim zemljama i koji ih onda zapošljavaju. Evo, da ih malo izreklamiram, čuli smo sad od samo zastupnika da su mnogi od njih radili u Kauflandu i u DM-u i zapravo su bili vrlo zadovoljni tim uvjetima rada i sudjelovanjem na tržištu rada. Ali ono što im treba je isto i podrška na radu zapravo i podrška da bi mogli funkcionirati u radnoj sredini, da bi mogli komunicirati sa drugim kolegama i da bi se mogli dobro uklopiti i funkcionirati u toj sredini. Za osobe s intelektualnim teškoćama nije dovoljno samo razbiti predrasude poslodavaca. Mora se raditi i na sustavu podrške na radu kako bi oni što bolje funkcionirali u radnom okruženju. Veleučilište u Karlovcu prošlog je tjedna održalo čak 4 promocije za diplomante i diplomantice 10 njihovih stručnih preddiplomskih i diplomskih studija. Dekani i osoblje fakulteta uručili su diplome 200-tinjak marljivih studenata koji kreću u potragu za poslom na nemilosrdnom tržištu rada. No kako karlovački studenti ostvaruju sjajne znanstvene i akademske rezultate, čini se kako nema puno brige za njihovu budućnost. Oni su uspješno završili stručno akademsko obrazovanje. Oni su diplomanti i diplomantice Veleučilišta u Karlovcu. Točno u podne, u petak, bila je održana 81. po redu svečana promocija za više od 200 diplomanata preddiplomskih i stručnih studija. Veleučilište je na svoje studente izuzetno ponosno. Pa zapravo smo izuzetno ponosni na naše studente i čast nam je kad ostanu povezani s nama. S mnogima se isprijateljimo tokom studiranja, a posebno je drago kad su člane u našu udrugu alumni bivših studenata Veleučilišta u Karlovcu. Naprosto, lijepo ste rekli, naši studenti su stvarno sjajni i ostvaraju krasne karijere poslije završenog studija.
oni možda rijetki koji ne uspiju, svakako su se pokazali na studiju, savladali su ove naše programe koji stvarno nisu lagani, katkad su i jako zahtjevni, i već samim tim su pokazali i smjelost i hrabrost i spremnost na učenje, pa možda da pokrenu svoje poslove, jer znamo mnoge studente koji su pokrenuli svoje poslove i vrlo su uspješni u tome. Evo, naprosto da ih ohrabrim da na svom putu nakon stjecanja diplome potraže sreću ili negdje u nekim firmama ili da naprosto pokrenu svoj vlastiti posao. Dekan Štedul istaknuo je i kako ih posebno veseli što su njihovi studiji svi redom stručni, tako da studenti imaju priliku usvojiti razna praktična znanja. U vremenima ubrzano tehnološkog razvoja, spoznaja da ih umjetna inteligencija neće moći tako lako zamijeniti, svakako je utješna. Ono što nas posebno veseli je da su naši studiji svi stručni i zapravo tu se stječe puno praktičnih vještina. A trenutno situacija kakva je planetarno, a pritom mislim na pojavu umjetne inteligencije gdje već mediji naveliko pišu o tome da će zamijeniti neke poslove, pričaju o novoj industrijskoj revoluciji, kako se nama čini sada, ove posebne vještine, stručne vještine koje stječu naši studenti nisu baš tako još uvijek lako zamjenjive sa umjetnom inteligencijom, pa evo, hrabri bih i na taj način. Ponosni roditelji, bake i djedovi, braća i sestre ispratili su karlovačke diplomce u suze, smijeh, pljesak i želju da im nastavak profesionalnog razvoja i usavršavanja bude uspješan i svrhovit. Povodom Svjetskog dana mora i oceana u osnovnoj školi Dragojle Jarnević održao se STEM dan ispunjen mnogim radionicama, a sve na jedinstvenu temu vode. Osnovna škola Dragojle Jarnević Svjetski je dan zaštite okoliša obilježila na vrlo interesantan način. Tijekom cijelog radnog dana u školi se održavaju razne STEM radionice. Od likovnih do kemijskih i matematičkih radionica, svima je tema voda u oči Svjetskog dana mora i oceana. Na današnji dan obilježavamo Svjetski dan zaštite okoliša. Evo, danas smo odlučili ovaj dan obilježiti provođenjem nekoliko radionica iz područja STEM-a. To je evo popularna riječ u novije vrijeme, ali STEM je šire područje od samog onog što obuhvaća po samom akronimu riječi. Znači, provodimo radionice iz područja biologije, kemije, fizike, matematike, informatike, ali i pridruženih znanosti i iz hrvatskog jezika i tako. Svaki razred će imati po jednu radionicu tijekom današnjeg dana. Isto tako imamo i izložbu Blago Jadranskog podmorja, jer uskoro se obilježava i Dan zaštite podmorja, mora i oceana. Neke od radionica uspjeli smo i posjetiti, pa su nam nastavnici i učenici ispričali malo više o tome što oni danas zapravo rade. Danas u školi imamo projektni dan o STEM temama i danas na informatici radimo plakat vezan uz taj današnji dan. Koristimo se svojim informatičkim vještinama i ekologijom. A koja vam je tema tog plakata? Tema nam je STEM Day i ispod površine. Naša tema je danas bila voda kao izvor života. Učenici su upoznati sa samim svojstvima vode, kao što su upoznati i sa vrstama vode, odnosno mekom i tvrdom vodom, kako je možemo iskoristiti. S obzirom da se predviđa u budućnosti da će se voditi rat upravo zbog pitke vode, da znaju da mogu iskoristiti i kišnicu, što mi ovdje naravno i imamo. Učenici su također upoznati sa svim svojstvima i kasnije ćemo tijekom sljedećeg nastavnog sata će raditi plakate zaštite vode, odnosno kao osmišljeno kao u stilu reklame, kako bi se potakao najmlađe generacije da shvate važnost pitke vode. Osim radionica, tu su i izložba Blago Jadranskog podzemlja smještena u autobusu ispred škole, te izlet u Baračeve špilje iz Peleon. Učenici su zasigurno uživali u današnjem STEM danu i radionicama, a nastavnici se nadaju kako će one biti pokazatelj učenicima koliko je bitno biti ekološki osviješten i brinuti za vodu koja nas okružuje. U gradu Jastrebarskom održala se još jedna manifestacija sa humanitarnom notom. Biciklijada za pomoć djeci koja još nemaju svoje bicikle održala se proteklog vikenda.
Treću godinu zaredom u Jastrebarskom se održava biciklijada pod nazivom Jaskansko srce, a organiziraju Pedal with Heart ili Pedaliraj s ljubavlju. Manifestacija je ovo kojom se donacije prikupljaju za udruge koje pomažu u liječenju djece. Di svake godine minimalno barem jednu akciju tak napravim. Eto, ovo je sad već treća po redu biciklijada tu u Jastrebarskom, nazvana Jaskansko srce. Zato je izgled same rute ima srceliki oblik, a cilj prikupljanja sredstava je za kupnju dječjih bicikla za SOS Dječje selo Ladimirovci i Lekenik. Ovogodišnja staza u obliku srca iznosi 42 km i nikako nije lagana. Uz uspone i nepregledne ceste teška je za prelazak, ali za ove bicikliste nije nikakav problem. Na biciklijadu se prijavilo nešto više od 120 biciklista i rekreativaca koji su došli podržati ovu manifestaciju, a ista puno znači i za sportsku zajednicu grada. Pa ovo je sigurno još jedan dobar projekt od Ivana koji pospješuje, ajmo reći, neku turističku ponudu u gradu Jastrebarskom, ali sigurno i rekreacijska ponuda kojom se može obuhvatiti taj cijeli aspekt rekreacije i vožnje biciklom po našem tu lijepom krajoliku. I evo, Ivan je imao dobru ideju, predložio je tu kod nas u zajednici, u turističkoj i u sportskoj. Mi smo tu više, ajmo reći, organizacijski dio, mu pomažemo u smislu, ono, sponzoriramo određene stavke, s obzirom da je on kao pojedinac nije u nekoj udruzi, pa onda susrećimo, izlazimo susret preko nekih naših aktivnosti i tako mu olakšavamo samu organizaciju koja je, evo, sad već s obzirom na broj prijavljenja oko 120-130 je već i lagano i zahtjevnija nego da, nažalost, on sam to provodi. Biciklijada je i ove godine sa velikim brojem sudionika puni pogodak. S početkom u 10 i očekivanim završetkom u 14 sati biciklisti i rekreativci proveli su dan u druženju i uživanju u prirodi, a sve u dobrotvorne svrhe. U Zagrebu je pretprošlog vikenda održana završnica juniorskog kupa Hrvatske u atletici, kao i ekipnog prvenstva Hrvatske za juniore i juniorke. Karlovački natjecatelji u kupu su osvojili 8. mjesto u konkurenciji 27 hrvatskih klubova, a ekipno su se predstavljale djevojke i osvojile 7. mjesto od 8 najboljih ekipa. Proteklog vikenda održalo se prvenstvo za mlađe juniore i juniorke u Karlovcu, ujedno i priprema za prestižna ljetna natjecanja. Više u prilogu Nine Gross. Prvenstvo Hrvatske za mlađe juniore, koje se ovoga vikenda održalo u Karlovcu, već prvog dana rezultiralo je dvama novim državnim rekordima. Vita Penezić slavila je na 100 metara s novim juniorskim i mlađe juniorskim rekordom 11 sekundi 71 stotinka, što je ujedno i norma za Europsko juniorsko prvenstvo u Jeruzalemu. Druga na 100 metara bila je Mia Will, koja je također trčala novi osobni rekord 11 sekundi 97 stotinki, a samo 20 minuta ranije Mia pobjedila na 100 metara prepone s rezultatom 13.58, što je trenutno vodeći rezultat u Europi za mlađe juniorke. Drugi državni rekord srušila je štafeta Hak mladosti i to one za kadetkinje. Kadetkinje mladosti u sastavu Josipa Klišanin, Eva Barbarić, Bela Steinhoher i Lara Čadonić bile su druge s 48.65 i za štafete Agrama, koja je trčala u sastavu Izabel Frank, Laure Matko, Reska Milinković i Vita Penezić. Prvog dana održana je jedna disciplina izvan konkurencije, a to je 10.000 metara hodanje, u kojoj je pobjedio Bruno Erent ispred Edmona Dobrude, koji je postavio novi hrvatski juniorski rekord s rezultatom 44 minute, 59 sekundi i 92 stotinke. Drugoga dana natjecanja postavljena su još dva nova državna rekorda, jedan mlađi juniorski, a drugi kadetski. Matko Belčić prvi je mlađi junior koji je 2000 metara zapreke istrčao ispod 6 minuta i sa rezultatom postavio novi rekord u ovoj disciplini. U skoku u dalj kod djevojaka pobjedila je Nevija Fotak, koja je danas jedina skočila preko 6 metara. Točnije, skočila je 6.08, što je i novi kadetski rekord. Najuspješnija mlađa juniorka ovog prvenstva je Vita Penezić, koja je osvojila čak 4 zlatne medalje.
Nakon što je jučer slavila na 100 metara i u štafeti, danas je pobjedila na 200 metara s rezultatom 24:43, što je samo stotinku slabije od njenog osobnog rekorda. Vita je bila članica i pobjedničke 100, 200, 300, 400 metara štafete atletskog kluba Agram, koja je uvjerljivo pobjedila s 2:14:37, a u bacanju koplja 500 istakla se i Vita Barbarić hicem od 56,85 metara, što je njezin osobni rekord i trenutno vodeći na svjetskim atletskim tablicama sezone u ovom uzrastu. Najuspješniji mlađi junior bio je Jan Ferina s 3 zlatne medalje. Održava se prvenstvo Hrvatske za mlađe juniore i juniorke i već prvog dana ostvaren je niz odličnih rezultata, što osobnih rekorda, što državnih rekorda. Koristim priliku da najavim i sljedeće natjecanje koje će se održati 8. i 9. srpnja ovdje na ovom prekrasnom stadionu, a to je prvenstvo Hrvatske za seniore i seniorke, te pozivam naše sugrađane da dođu podržati najbolje atletičare u što većem broju. Nedjelja u dvorani Mladost bila je rezervirana za košarkaški turnir za kadete, gdje su se natjecale ekipe Dubrava Kaba i CD Vita Cibona. Momčad košarkaškog kluba Dubrava zasluženo je odnijela pobjedu, a naša Kaba dala je najboljeg strijelca turnira. U dvorani Mladost održan je košarkaški turnir za kadete. Sudjelovali su kadeti momčadi Kabe, košarkaškog kluba Cibona, CD Vita juniora i Dubrave. Prva je održana utakmica Dubrava Kaba koja je završila rezultatom 90-94 za KK Dubrava. CD Vita junior i Cibona odigrali su 72-90, a u utakmici za treće mjesto povela je Kaba. U finalu igrali su KK Dubrava i KK Cibona, a rezultat je 94-79 za KK Dubravu. Najbolji strijelac turnira je Pavao Moćnik Kaba. Bilo mi je super, organizacija je bila super, dobili smo čak za jest, sve. Trofeji su za sve osigurani i nagrade sve, za najbolju petorku i za najboljeg igrača turnira. Za Cibonu iskazao se Jakić, Andrić za CD Vitu i Gluhak u momčadi Dubrave. Trener Cibone Dubravko Zemljić pohvalio je organizaciju turnira. Ima stvari za popraviti, ali dobro, to je normalno kod klinaca da u ovom uzrastu ima dosta grešaka, ali kažem, to je normalno i nadam se da ćemo u tih nekih sljedećih godina to popraviti. Ali u principu nismo nezadovoljni i sa organizacijom i evo, mogu se ovako zahvaliti Davoru Pećinoviću, organizatoru turnira, što nas je pozvao i eto, bilo nam je drago učestvovati na ovom košarkaškom festivalu. I nadam se da ćemo i sljedećih godina isto biti prisutni ako budemo pozvani. Turnir je podržao i Veljko Mrčić, koji također pohvalio organizaciju, a i Kristina Peri smatra kako Karlovac pokazuje veliki potencijal kad je košarka u pitanju. Turnir je hvale vrijedan potez Davora i košarkaškog kluba Kaba. I vidjeli smo dosta talentirane djece i kažem, sve pohvale organizatoru i to je najvažnije da se igra, da se druže i u ovom sad periodu posezone treba što više ovakvih turnira. Jako mi je drago da su se odazvali vrlo kvalitetni klubovi iz Zagreba i iz Karlovca, naravno. Zahvaljujem košarkaškom klubu Kaba da je organizirao ovako nešto u našem gradu i svakako podržavam da i dalje rade slično, ne samo oni, već i svi drugi klubovi iz Karlovačke županije. To nam je cilj, da privučemo ljude, igrače i košarkaše iz drugih gradova da dođu u naš grad koji, nadamo se, će ponovo početi nositi grad košarke ime kao što ga je nekada nosio. Košarkaški profesionalci i entuzijasti suglasni su. Karlovac i košarka dobitna su kombinacija. Promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, mjestimična kiša te pljuskovi i grmljavina, koji lokalno mogu biti izraženiji. Vjetar slab na istoku u drugom dijelu dana do umjeren istočni i jugoistočni. Najniža temperatura između 12 i 16, a najviša dnevna od 22 do 27 stupnjeva Celzijusovih. U goru ponegdje malo niža. Kolnici su mokri ili vlažni i skliski u većem dijelu zemlje.
Zbog mjestimice velike količine oborina moguće je zadržavanje veće količine vode na kolniku, pojačanje promet na gradskim prometnicama i obilaznicama, a povremeni zastoji mogući su na dionicama gdje su u tijeku radovi. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i doviđenja.